Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Doktor Šerif. Imala sam neizdržive bolove u križima, te sam se nakon dobrih mjesec dana patnje zaputila svom doktoru u grad. Kako je supruga od doktora voljela cvijeće, ponijela sam za nju bijele sabljice iz mog vrta. Tamo nisam zatekla starog doktora, već novog doktora iz inozemstva. Kako rijetko idem u grad, prije odlaska doktoru obavila sam kupovinu i natrpala punu torbu namirnica. Kad sam ušla u ordinaciju, ugledala sam nepoznato lice i zbunila sam se. Pa ipak sam novom doktoru pružila cvijeće računajući da i on ima ženu. A svoju torbu spustila sam kraj stola i sjela. Doktor mi se vrlo ljubazno nasmijao, uzeo moje cvijeće, napunio posudu za urin vodom i pažljivo ga uronio u vodu. Rekao mi je, žena voli cvijeće, bit će sretna. A onda je uzeo moju torbu kraj stola i zaključao ju u ormar. Lijepo mi se je zahvalio, niste trebali. Dobila sam injekciju od koje sam se preporodila i izašla iz ordinacije zdrava. Kasnije sam dočula da je naš novi doktor jedno vrijeme radio u Africi i da je imao punu torbu morfijskih injekcija, pa sam vrlo vjerojatno i ja dobila injekciju morfija. Ne mogu doktoru zamjeriti što me je spasio od tolikih bolova. A susjed mi je ispričao kako je upitao doktora, zašto supruzi plaćate ženu za kuhanje i čuvanje djece kada ona ne radi? Doktor, kojega su seljani prozvali Šerif, jer njegovo pravo ime Ašraf, nisu mogli upamtiti, nasmijao mu se i rekao, kad ja dođem kući, žena mi mora biti na raspolaganju. Doktor Šerif bio je neobičan i simpatičan čovjek, te smo ga svi jako brzo zavoljeli. Do sljedećeg susreta. Bog!